Slušajte podcast Duhovna misao Hrvatskog radija svaki dan. Duhovna misao. Urednica je Blaženka Jančić. Govori vam Anton Tamarut, svećenik. Često se nađemo u prilici slušati o različitim osobama, a i sami osjećamo potrebu opisati svojim bližnjima one s kojima smo se danas ili nedavno susreli. Kako drugi, tako i mi najčešće ne prenosimo samo sadržaj naših susreta, nego i dojam koji je dotična osoba na nas ostavila. On nam je djekad važniji nego sam sadržaj. Redovito ne treba velika psihološka pronicljivost da se iz samog pripovjedanja zaključi u kakvom su odnosu pripovjedač i osoba o kojoj isti pripovjeda. U njihovim odnosima brzo se može prepoznati naklonost i simpatiju ili pak sumnju i prijezir. Koliko god neki pokušavaju skriti svoje osjećaje i igrati nepristranog izvjestitelja, izraz lica i boja glasa pokazuju u kojem se smjeru kreću njihovi opisi. Podsjetimo, oči su ogledalo duše. Kad bi pripovjedači imali na pameti da govorom o drugima otkrivaju više sebe nego druge, vjerojatno bi pažljivije birali riječi te pazili da ne pretjeruju i ne budu isključivi, čak ni prema onima koji su im stali na žulj i priredili neugodnost, a kamoli prema onima koji im ništa nažao nisu učinili. Samo što jedni drugima nisu legli na srce ili, kako to mladi znaju reći, nisu kliknuli. Treba naime paziti da tvrde i teške riječi koje smo usmjerili prema drugima ne izvuku na svjetlo dana ružne karakterne osobine koje nas u drugih osoba smetaju, dok iste u sebi ne primjećujemo. Teško naime možemo nešto u drugima prepoznati što sami u sebi u većoj ili manjoj mjeri nemamo ili nismo. No, ne treba izbjegavati pretjerivanje i isključivo samo u odnosu prema osobama koje nisu prema našim mjerilima i očekivanjima, nego je potrebno također biti umjeren i razborit kada govorimo i onima koji nam se sviđaju, volimo ih, nadahnuće su nam i uzor, pronalazimo se u njihovom razmišljanju i ponašanju. Ako pretjeramo u smislu da im pripišemo nadrealne i božanske atribute, naš govor o njima lako može izgubiti na uvjerljivosti i vjerodostojnosti. Može čak postići suprotni učinak od onoga koji želimo. Ispast ćemo nezreli i neozbiljni procjenitelji, strasni i pristrani, da ne kažem fanatični navijači. A fanatizam i oduševljenje bitno se razlikuju. O prijateljima i osobama koje volimo i divimo im se, te želimo da one i drugima budu privlačne i drage, moramo govoriti nenametljivo, jednostavno i konkretno, osobno i toplo, a da se pritom ipak ne rasplinemo u pretjeranim osjećajima. Sadržaj mora biti stvaran, a ne fantastičan, iskazan kroz konkretne primjere kojima smo osobno svjedočili ili smo o njima čuli od pouzdanih i vjerodostojnih svjedoka. O osobama koje volimo nije potrebno govoriti na dugo i široko, jer osim verbalne komunikacije postoji također govor tijela kojim prenosimo svoje oduševljenje, osjećaje i uvjerenja, te je on koji put još važniji od samih izgovorenih riječi. Neumjerenost u količini pohvala i u dužini vremena mogu samo naškoditi našim dobrim namjerama. O ovome je s dužnim i nužnim razlikama važno voditi računa i kada kao vjernici govorimo o Isusu kojeg smatramo svojim prijateljem, učiteljem i gospodinom. Ako nam je stalo da ga i drugi ljudi upoznaju i zavole, ne smijemo biti agresivni i bučni nametljivci, nego jednostavni, blagi i iskreni svjedoci, svjesni da o njemu možemo mnogo više reći djelima nego riječima. Uostalom, on je sam rekao, po ovom će svi znati da ste moji učenici, ako budete imali ljubavi jedni za druge.